treba da znaš da je sadaka univerzalni pojam dobročinstva. Ne mora ona biti samo materijalne prirode. Svako dobro koje uradimo jedni drugima je sadaka. Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kaže: osmijeh tvom bratu je sadaka. Ako se nasmiješiš, ako komuniciraš sa svojim bratom, a pritom si nasmiješen kada komuniciraš, Boži poslanik nas u hadisu uči da je to sadaka. Zatim Boži poslanik kaže: narediti na dobro, a odvratiti od zla je sadaka. Ako pomogneš nekome ko se izgubi da nađe put, ako zaluta, a ti mu ukažeš kako da dođe do mjesta gdje je pošao, je sadaka. Također Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ako spustiš kofu, izvadiš vodu i potom naspiješ kofu svoga brata vodom, počastiš ga vodom, ili u današnjem vremenu kupiš flašu vode i počastiš svoga brata muslimana, je sadaka. Lijepa riječ, osmi, bilo šta što uradiš u ime Allaha, a da pomogne tvome bratu, je sadaka. Zato se trudi, koristi prilike koje ti se pružaju da udjeluješ, dijeliš sadaku, nekad i metkom, novcem, a nekad osmijehom i lijepom riječom.